Nakon više od godine i pol emitiranja i jednako toliko svakodnevnog rada, snimljena je i posljednja klapa druge sezone popularne serije Najbolje godine. Baš kao i poslije svakog projekta, tvrde glumci, osjeća se praznina, no kao da još nisu svjesni da je sve završilo. Došao sam kući, onako sam sjeo i pita me žena kak ti je, rekao malo mi je čudno, ne idem učiti tekst, jer bi inače ja dano dušom i trku sobu, dalje još treba tekst. Tako da se još ne snalazim, ja mislim da će mi trebati tjedan dana, 10 dana da spoznam da više nema dizanja ujutro između 4 i 5. Svatko od glumaca već ima neki novi projekt u glavi ili pak nastavlja s glumom u kazalištu, jer ipak gluma nije samo poziv, već i način života. Žarko Potočnjak kaže kako se od takvog načina života još nije umorio, iako ponekad žali što nije završio početi studij brodogradnje. Ja najozbiljnije mislim da trenutno u Hrvatskoj jedino Pero Kvrgić je odigrao više uloga od mene. To je strašno, to kad se najedanput pojave neki naslovi negdje u malom mozgu pa počnu otvarati neke slike, čovjek jednostavno ne može vjerovati što se za 42. godinu rada zapravo može sve napraviti. No nije to još ništa, za 50. godišnjicu rada Žarko priprema pravu feštu. Naći ću si neku ulogu nekoga mladog ljubavnika i probat ću to odigrati. Većinu svojih uloga glumci pamte, a po onim najuspješnijima pamti ih i njihova publika. Nam još ljudi uvijek govore mazalo. Dogodi se, čovjek bi se začudio, šofer autobusa u Splitu, na primjer. Damir nije imao veću ulogu u Najboljim godinama, no dovoljno kako bi uvidio uvijek pozitivnu atmosferu na setu. Stvarno nekako sam se družila sa svakim sektorom, ja jako volim ovu takozvanu tehničku ekipu, zapravo ljude bez kojih mi ne bi ništa mogli napraviti. One pak najmlađe na setu uvijek se mazilo i pazilo na blizanke Mija i Maša, dosta toga su i naučile od starijih kolega. Još glumačkih angažmana i te kako bi ih veselilo, kao i Nikolinu Pišek koja već ima nove ponude. To i ne čudi s obzirom na to da je za ovaj angažman dobila same pohvale. Ja sam ih sve podmitila što ucjenama, što prijetnjama, što parama, da o meni lijepo pričaju, ali nikad se ne zna, može zatrebati u budućnosti. I dok ne doznamo kako će točno završiti druga sezona serije, kreativni producent dao nam je tek naslutiti što možemo očekivati u velikom finalu Najboljih godina. Puno happy endova na kraju, a baš ko bude na kraju ostao s kim, to vam ne mogu u ovom času reći. Kako biste otkrili ljubavne i druge zavrzlame iz serije, ne propustite gledati Najbolje godine koje se na programu Nove TV emitiraju sve do sredine lipnja.